Draga braćo i sestre, još jedna korizma je došla, još jednom smo ušli u pustinju. Pustinja koja je pred nama jeste naša osobna pustinja, pustinja naših života, naša osobna pustinja, možda pustinja za koju nitko ne zna osim nas. I možda baš nitko od nas ne zna gdje se trenutno nalazimo, na kojem životnom putu se nalazimo. Na putu možda koji donosi boli, patnju, koji donosi bolesti. Možda onaj put koji će nas i povrijediti. Naš Gospod Isus Krist kada je bio kršten i kada je Duh Sveti sišao na njega, prvo što je napravio jeste da je otišao u pustinju i to ne dobrovoljno. Ta pustinja mu je na neki način i nametnuta, jer kaže Duh Sveti ga je odveo u pustinju. Stoga pustinja kroz koju možda mi osobno prolazimo ili naši bližnji nije uvijek dobrovoljna. Kao što u ostalom nismo niti mi liturgijski ni crkveno dobrovoljno ušli u korizmu. To je jednostavno tako. To je nametnuto. Danas je prva korizmena nedjelja. Nitko od nas nije želio ili planirao da danas to napravimo. To je jednostavno tako. Isus kada je ušao u pustinju, ušao je sa Svetim Duhom. Ušao je sa Bogom. Ušao je poput Izraelaca da se približi Bogu na način kako su se približili Izraelci. Da još jednom sa zakonom Božjim poništi i uništi sva pravila ovoga svijeta. Izraelci su se borili sa sobom osobno, sa svojim osobnim poteškoćama, mislima, planovima i željama. Isus ulazi sa nečim drugim. Isus ne ulazi samo sa svojim bolima, željama, poteškoćama, planovima, već sa planovima, željama, poteškoćama cijeloga svijeta. Isus kao riječ utjelovljena predstavlja ne samo Boga, već i svakoga od nas. I ulazak u pustinju nije ništa drugo nego i naš ulazak u pustinju s njim. On utjelovljen povlači cijelo čovječanstvo sa sobom u tijelu, u pustinju. Prvih 40 dana on je postio i nije ništa jeo. I u tih 40 dana, kaže nam Luka, đavao ga je iskušavao, ali ne znamo kako i s čim ga je đavao iskušavao. Tih dana Isus nije ništa jeo, ali kada je 40 dana prošlo, kada se trebalo ući u zemlju meda i mlijeka, nešto se dogodilo. Tada kada je Isus bio najslabiji, đavao je započeo svoje konačne kušnje. A te kušnje započinju riječima. Riječima, ako si sin Božji. Dakle, ide izravno na njega, na njegovo kraljevstvo, na njegov status, na njegovo božanstvo i na njegovo čovještvo. Ovime đavao ne iskušava samo Isusa, već i svakoga čovjeka, već svakoga od nas. Ako si sin Božji, reci ovom kamenu da postane kruhom. Čovječanstvo ovoga svijeta jeste gladno i gladuje. Mnogi u ovome svijetu se prodaju i podaju poradi hrane, jer moraju, jer su gladni, ne mogu prehraniti svoju djecu. Dolazi do zala iz ovakvoga zla kao što je glad globalna. Ali Isus citira Sveto pismo i kaže ne živi čovjek samo o kruhu. Isus kreće dalje. Tada đavao ide na jednu drugu stranu, ali ponovo gađa ga osobno. Pokaže mu sva kraljevstva, kaže, zemlje. Ne znamo kako, jer zemlja je okrugla, je li tako?
ali pokaza mu sve. Otvorio mu je sve vidike da vidi. Sva kraljevstva poznata onoga svijeta. Pa može čak i prošlost i budućnost. I kada je gledao, rekao mu je, daću ti vlast i slavu njihovu, jer meni je dana i komu hoćem dajem je. I to je ono što smo čitali u knjizi Otkrivenja. Vidimo tko vlada kraljevstvima. Vidimo tko vlada carstvima. I ovo je ta jedna slika svega onoga što smo zadnjih nekoliko mjeseci govorili u knjizi Otkrivenja. Moje je. Svako kraljevstvo koje se ne klanja Bogu moje je. Svako carstvo je moje. Želiš li ovo? Ako želiš, evo ti ga. Samo uzmi, sve je tvoje. Pokloni mi se i tvoje je. Ali Isus ponovo citira Sveto pismo. Pisano je, klanjaj se Gospodu Bogu svome i jedino njemu služi. I za kraj ga vodi u Jeruzalem, u kraljevski grad, gdje se on zapravo u pustinji i uputio. Jer ovo je početak njegova puta, od utjelovljenja do hrama. I postavio ga je na hram. Da, na vrh hrama, što je simboličko, ali tako, ti ćeš vladati ne samo svim kraljevstvima svijeta, već vladaš i hramom Božjim i samim Bogom. Ako si sin Božji, baci se odavde dolje. Napisano je, anđelima će svojim zapovjediti za tebe da te čuvaju i na rukama će te nositi da se gdje nogom ne spotakneš o kamen. Taj psalam smo čitali danas. Ali ponovo ide, ako si sin Božji, ti znaš da ti ovo pripada. Uzmi što ti pripada. Anđeli te moraju slušati jer pripadaju tebi. Sva kraljevstva te moraju slušati i pred tobom kleknuti jer pripadaju tebi. A sada klekni pred mene i sve ću ti to dati. I sve ćeš to dobiti. Bilo bi lako da Isus rekao da. Jer toga dana bi sjeo na prijestolje. Toga bi dana svi narodi zemlje spoznali on je Mesija, on je Krist. Toga dana bi se sva njegova muka razriješila i ne bi bio potreban niti križ. Ne bi bilo potrebno ništa, on bi tada vladao. Ali to ne bi bilo Božje kraljevstvo. To ne bi bila Božja sila. To bi bilo kraljevstvo kralja ovoga svijeta. A to je Sotona. Sotona ovime igra jednu zanimljivu igru. On puca na njega osobno. Ja znam tko si ti, ti si sin Božji. I ti zaslužuješ sve ovo, a tvoj otac ti ništa nije dao. Ništa. Ali ja ću ti dati jer ti sve to pripada. Poslao te u pustinju, a ja te izvodim iz nje i stavljam te na vrh hrama. Da te svi vide i da te svi priznaju. Samo se pokloni. Samo se pokloni. I to je to. Dobit ćeš ono što ti pripada. Ponekad mi ljudi znamo da nam nešto pripada. Znamo da nam nešto pripada. Ponekad mi danas znamo da je nepravda neka ili učinjena ili osjećamo da je neka nepravda učinjena i želimo ono što pripada nama. Znamo da smo dovoljno dobri. Zašto on može, ja ne mogu? I onda dolazi do sukoba u nama samima. I postavljamo si pitanje, pa zar ja nisam dovoljno kvalitetan, zar ja nisam dovoljno obrazovan, zar ja nisam dovoljno snažan? Kao da nas je osobno povrijedilo. Kao da je stvarno neka osobna, duboka stvar. I znate, kada netko dira u naše osobne, duboke stvari, tada je tako reagiramo. Vrlo agresivno. Na vlastiti način i sukobljavamo se i sa svijetom i sa sobom i sa bližnjima
jer očekujemo da se nepravda ispravi. I to je ono sa čim se Isus zapravo borio. Da, Isus je znao da je on sin Božji. Ne moramo pitati, pa jesi li stvarno sin Božji? Ako si stvarno sin Božji, on je sin Božji. Da, i njemu pripada sve. Ali u tim trenucima on se odriče svega. On se odriče kruha, iako je 40 dana prošlo, on i dalje neće jest. Da, iako je kralj svega stvorenoga, on se odriče svojega kraljevstva. Odriče se sebe, svojih titula u tom trenutku. Kada ga postavi na vrh hrama, Isus Krist, sin Božji, riječ Božja koja je stvorila anđele, kaže, odričem se toga. Ne iskušavam Boga da mi šalje anđele. Ne želim da kraljevstva sada u ovome trenutku kleče predamnom. Ne želim jesti sada jer moj post tek počinje. 40 dana je iza mene, ali sada kreće ono pravo. Prava bol, patnja i odricanje. I to je ono što će Isus raditi cijelo vrijeme. I kada bude na križu, na kraju, ponovo će se javiti Sotona po ustima oni mnogi koji su okupljeni. Isto će tako reći, ako si sin Božji, siđi sa ovoga križa. Do kraja njegova korizma traje. Do smrti na križu njegova muka traje. Poradi spasenja svijeta. Poradi naše muke. Poradi naše boli. Da, Isus ulazi u pustinju poradi svakoga čovjeka ove zemlje. Poradi mene i poradi tebe. Isus se odrekao svoje jednakosti sa Bogom, postavši nalik nama. Isus se odrekao svojega statusa kao kralja svega stvorenja i postao stvorenjem i poniznim i malenim i slugom umjesto kraljem. I postao je poslušan do smrti na križu. Isus je prolazio kroz kušnje u pustinji, kroz 40 dana i kasnije, ali Isus je prolazio i kroz sumnje. Nemojte zaboraviti Getsemanski vrt, kada kao da ne zna više koja je njegova misija na zemlji, kao da je zbunjen. Bože, ovu čašu uzmi od mene. Pa čak i u toj molitvi on se bori sa sobom, sa svojim ja, sa svojim egom, ako si stvarno sin Božji. Iako to nije napisano u pismu, ali vidimo tu njegovu borbu, te njegove suze, ta njegov čak i strah. Što će se zapravo dogoditi? Isus suosjeća s nama. I njegov život nije ništa drugo nego suosjećanje s čovjekom. I njegova smrt nije ništa drugo nego suosjećanje sa našim smrtnim bićem i sa umom koji se bori protiv smrti. Isus je imao kušnje kroz cijeli svoj život, ali na kraju on je svoj križ ponio do kraja, sve do Golgote. Isus se odrekao samoga sebe. Ako si sin Božji, odrekao se zapravo i toga na kraju. Umrijevši na križu, odrekao se i svoje besmrtnosti, i svoje vječnosti, jer vječno ne umire, besmrtno ne umire. Čak se i svoga života, svoje besmrtnosti odrekao. I mi smo ušli u korizmu i govorimo o odricanju. Braćo i sestre, važno je odricati se, ali ne da ne bismo imali, već da zadobijemo. Isus se nije odricao da nešto nema, već da nešto i nekoga zadobije. A taj netko si upravo ti. Da ti vidiš da je Isus tobom prolazio kroz tvoje boli, kroz tvoju patnju, kroz tvoje bolesti, kroz tvoje sumnje, kroz tvoju nevjeru, kroz tvoj ateizam. Za kraj, ušli smo u korizmu, vrijeme je odricanja, ne vrijeme tuge i žalosti, već vrijeme pustinje. I niti ovoga puta ne ulazimo dobrovoljno, već
nam je to liturgijski kalendar. Duh Sveti djeluje po crkvi i Duh Sveti je rekao danas ćeš ući u pustinju. I sad smo ušli u nju. I da, ove korizme želio bih da se i mi nečega možemo odreći. Moji savjeti su odrecimo se beznađa. Odrecimo se beznađa kada vidimo sukobe u svijetu, ratove, kada vidimo u našim obiteljima ili u bližnjima patnju, odrecimo se beznađa. Isus se odrekao beznađa u onome trenutku u Getsemanskom vrtu, kada je Petar onoga vojnika posjekao mačem, on je rekao ne, ja vladam anđelima. Ja vladam anđelima i mogu ih sada pozvati, ali neću kao što onomad nisam u pustinji. Mogu ih sve sada pobiti, cijelu rimsku vojsku sa svojom nebeskom, čvrstom vojskom pobjedničkom, ali neću. Jer već tada u pustinji kad sam ušao, već sam se tada odrekao toga. Ove korizme odrecimo se zavidnosti. Nemojmo biti zavidni prema drugima. Prema onima snažnima i moćnima ako smo slabi. Prema onima bogatima ako smo siromašni. Prema onima uspješnima ako se gledamo kao neuspješne. Odbacimo to od sebe. Odbacimo, jer i Isus je u očima svijeta bio neuspješan. I Isus je u očima svijeta bio siromašan. I za kraj, odrecimo se i usamljenosti. Bog nam nije dao crkvu samo zato, da imamo gdje ići nedjeljom. Jer svi mi imamo gdje ići nedjeljom. Ali odrecimo se usamljenosti i vratimo se kršćanskom življenju. Životu u zajedništvu, životu Izraela, životu u pustinji, životu crkve, progonjene crkve prvih vjekova. I za kraj, još jednom, Isus je prošao pustinju svoga života poradi nas. Da kroz životne boli naših osobnih života ne prolazimo sami. Amen.